uhvatio sam gnoma. Alberto Lot Prevela Iva Hlupić Gnomovi postoje, a ova priča je istinita. Ne mogu to dokazati, ali mogu vam ispričati što mi se dogodilo tih dana pod kraj proljeća. Moja priča počinje nizom nesretnih slučajeva. Možda nesretni slučaj nije baš najprikladniji izraz. Uvjeren sam da iza svega stoji šapica mojeg zakletog neprijatelja. Anselmo, susjedov mačak bez repa. Zašto sumnjam na njega? jednostavno je. Anselmo je pokvaren, mrzi sve i ja mrzim njega. Tipično je poslije podne. A ja sam doma u svojoj sobi. Iznenada, buka prekida moju koncentraciju. Zbogom veličanstvena kulo! Buka dolazi iz garaže. Sigurno je to Anselmo. Malo prije sam ga vidio u vrtu. Nije Anselmo. Nešto mnogo manje. Gleda malo bolje. Ne mogu vjerovati. To je gnom. I čini se da nema dobre namjere čak ga i ne pokušavam uhvatiti, jer je prebrz. Iza sebe ostavlja trag, miris ružmarina. Odlučio sam. Želim uhvatiti tog podmuklog malca. Napravio sam besprijekornu zamku. Nadam se da će bonbon od jagode poslužiti kao mamac. Ja obožavam bombone od jagode. Ne preostaje mi ništa drugo nego sakriti se i čekati, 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 če... Neka buka. To je on, gnom. Još samo malo, sad. Ne mogu vjerovati da sam uspio. I to iz prvog pokušaja. Ovaj gnom i nije baš nešto lukav. Najbrže što sam mogao okrenem staklenku i čvrsto zavrnem poklopac. Gnom baš ne izgleda najbolje. Nešto nije u redu. Čini mi se da mu nešto nedostaje. Pa naravno, zrak Bušim sedam rupa na poklopcu staklenke. Gnom dolazi k sebi. Ali zašto me i dalje ružno gleda? Možda mu treba nešto drugo. Hrana! Gladan je! Negdje sam načuo da gnomovi jedu travke, ali nisam baš siguran. Možda bi mu se svidjele sjemenke? Grančice? Za hrčka stvarčice? Ja sam gnom, nisam hrčak. Jedem isto što jedeš i ti. Pa ti govoriš? Naravno da govorim. Ja sam poput tebe. Samo manji. Ja nemam brkove, odgovaram prezrivo. Evo ti malo banane, dragi gnome. Koji je ovo gnjecavi vrag? Ja sam gladan. Nastavlja bezobrazno. E, čekaj da razmislim. Komadić špageta s umakom. Hej, lakše malo. Opet ćeš se početi gušiti. Kakav prostak. Što ću sada s tim gnomom? Možda se osjeća usamljeno u toj staklenci. Možda bi ga malo društva moglo razvedriti. Skloni mi ovog prokletog crva. Mrzim crve. Mislio sam da ćete se sprijateljiti. Sprijateljiti? Pa pogledaj ga. Nema ni lice. Ok, shvatio sam. Možda gnom više voli biti samotnjak. Hej, ako me odmah ne oslobodiš, vidjet ćeš kako ću te udesiti. Ako te oslobodim, opet ćeš raditi gluposti i otežavati mi život. Onda ti obećavam da neću više raditi ni gluposti ni nepodopštine. Ozbiljno, obećavaš. Svećano obećavam. Gnomovi nikad ne prekrše svoju riječ. Stani malo. Zašto skrivaš ruku? Pogleda malo bolje. Znao sam. Prekrižio si prste. Lažljiv će. Ne može ti se uopće vjerovati. E pa onda, ako me ne oslobodiš, bacit ću kletvu na tebe. Narašće ti dva golema magareća uha. O, oh, hotka ti to imaš čarobne moći. Ne vjeruješ mi, ha? Sam si to tražio. Gnom počne mrmljati neku čarobnu formulu. Malo pričekam. Ali ništa se ne događa. Još jedna gnomova prevara. Što je pak sad? Što se događa? Nije mi dobro, prošapče gnom slabašnim glasom. To je samo još jedna u nizu tvojih predstava. Neću nasjesti. Dobro, dosta, nije više smiješno. O ne, stvarno ti nije dobro. Sad ću ti pomoći. Znao sam da je to sve samo varka. Ali sada je staklenka već otvorena. Gnom je strašno brz. Stani! Pazi! Poviče. Ali već je skočio kroz prozor. Vidim ga na susjedovom stablu kako mi se ruga. Ali gnom ne zna da je zašao na Anselmov teritoriji. Anselmo je pokvarena mačka koja sve mrzi. Hej, maco, što je? Ne želiš me valjda pojesti? Mogla bi te spopasti štucavica. Ne gubim vrijeme i uzimam čašu vode. Anselmo srećom ne podnosi vodu. Gnom to iskorištava i spašava se očito se ne može udostojiti ni da mi zahvali. Kakav drznik! Spasio sam mu život nakon svega što je učinio. Sljedećeg dana nezgode su ponovo krenule. Ne mogu vjerovati. Na večer odem spavati sav klonuo. Ali baš kad se približim krevetu... Miris ružmarina. Podignem pokriv rapnič, spreman na još jedan gnomovne stašluk. A kad ono? Ne zgode se doma i dalje nastavljaju. Ali svako toliko, kad odem spavati, nađem bombon od jagode kako me čeka. Kraj.